Krajem prošle godine nekolicina lokalnih ribara iskazala je interes za korištenje peskarije u portu. Stoga je gradska uprava odlučila poduzeti sve kako bi ribarnicu vratili u povijesnu jezgru. Nakon iskazivanja lokalnih interesa ja sam se objeručke uhvatio toga problema, te mi je drago da se ribarnica vraća u stari grad, jer smatram da do sada nije u redu da jedna stara gradska jezgra, peški jezgra grada, svugdje u svijetu ima ribarnicu, pa da imamo ribarnicu u našem gradu. No da bi to bilo moguće, potrebno je ispuniti sve uvjete i propise koje nalaže Europska unija. Znači, išli smo korak po korak. Prvi korak je da stupimo u kontakt sa konzervatorskim odjelom s kojim smo stupili prije par mjeseci. Dobili smo uvjete što moramo napraviti uopće da bi se to revitaliziralo. Te nakon odrađivanja posla ćemo ići u daljnje korake dobivanja dozvola za minimalno tehničke uvjete koji su neophodni za otvaranje ribarnice. Lokalni ribari zadovoljni su činjenicom da će u gradu ponovno imati mjesto na kojem će moći prodavati svoj ulov. Poručuju da to gradu nedostaje. Naravno da fali, jer da se biti ribarnice, da je tu uvijek svježa riba i ne znam, ono, da se ljudi vrate, da se kupuje riba, da je što je bilo prije nek ostane. Meni bi to vrlo dobro značilo da se to radi po normalnim uvjetima, da imamo sve ono, kako reći, po propisima, a ne da je tamo, da ulaze golubovi, mačke i da je sve, da mu reći, znate, prljavo. Vijest da se peskarija vraća u grad razveselila je brojne Dubrovčane. Jako dobra stvar, samo što više malo ljudi u gradu koji znaju da je ribarnica na peskari, treba je malo ilustrirati ljude da je ribarnica na peskari, ne na zelenoj pjaci. Znači, to je dobra stvar, neka, to je jedan plus i svaka čast gradonačelniku i njegovim jeli koji su radili, da se to vraća opet nekakav prvo tijek kakav i bio. Jeli? Pa to je tradicija, to bi trebao biti muzej, a ne samo ribarnica. Ako možemo imati muzej rupe, možemo imati ribarnicu, je li tako? To je ono što treba ovim ljudima. Tu se mogu i voditi stranci, pokazati im to. Provjerili smo kada bi radovi mogli biti gotovi, te kada bi peskarija u gradu ponovno mogla otvoriti svoja vrata. Ja se nadam do sezone. Znači, ukoliko bude sve po mom planu, ja očekujem da će do sezone biti otvorena ribarnica, a ako ne nakon sezone, ali ja se toplo nadam da će do sezone sve biti gotovo. Podsjetimo, grad je ostao bez peskarije 2014. budući da tadašnja nije ispunjavala sve propisane uvjete.